Jedno svjetlo nikad se ne gasi, ima jedna sreća što mi život krasi, ima jedno mjesto gdje se blaga kriju, ima jedno lice najdraže od sviju. Mirno spavaj dušo mala, čuvam te. Ispod zvijezda nisi sama, ljubim te. Gdje si ti? Gdje si ti? Kaže svi, jedan cvijet u raju fali, to si ti. Ima jedno more u oko je stalo, ima jedno srce malo, ima jedan osmijeh važniji od svijeta, od nje mi se plače, ta je ljubav sveta. Mirno spavaj dušo mala, ispod zvijezda nisi sama, ljubim te. Gdje si ti? Gdje si ti, anđeli? Traže svi jedan cvijet u raju fali, to si ti. Gdje si ti? Gdje si ti, anđeli? Traže se, jer si ti anđel najljepši, meni najdraži. Mirno spavaj dušo mala. Ljubim te. Ima jedno svjetlo, pjesma zbog koje smo se dobrano naježili svi mi ovdje u studiju, a i vi ćete čim vam objasnimo zašto i koja priča stoji iza ove pjesme. S nama je na Skype liniji Goran Karan. Dobro jutro, Gorane. Dobro jutro. Dobro jutro, Hrvatska. Pozdrav, dakle, i Kaštel starom, odakle nam se uključujete. Ovo lijepu i tužnu pjesmu napisali ste 23. ožujka, posvećena je tragično preminule djevojčici koja je stradala u potresu u Zagrebu. Upravo tih dana kada smo svi bili u lockdownu zaključani, dogodio nam se i strašni potres i jedna je djevojčica, nažalost, izgubila svoj život. Vi ste tada napisali riječi ove pjesme. Ne, nije. Nažalost, moram vas ispraviti. Pjesma je napisana ranije, ali taj dan sam osjetio da je na neki način da izađem, da stavim ljudima. Jer je, to je bila reakcija u kojoj smo svi bili u nekom početak, je bio i ovoga takozvanog zatvaranja, lockdowna, i onda je došla još i ta prirodna nepogoda, tako da smo doma bili prilično komplicirani i držiš gitaru i gledaš televiziju, i kad se dogodila ta, kad je bio potres, onda je zapravo jedino lice koje je bilo zapravo obilježilo
cijeli taj događaj, Ana Marija. U tom trenutku sam stavio na jednu društvenu mrežu za djevojčicu iz Klaićeve i to je to. Nakon toga smo došli u situaciju da ovi momci koje ste vidjeli tamo i djevojčica, oni su sa Novog Zelanda, u stvari bolje rečeno, dvojica su sa Samoe, dvojica sa Tonge, nisu Maori, nego su sa Samoe i sa Tonge i naš gospodin Goran Kačurov koji je Zagrebčani i kojemu ovo bilo jedno od zaista najbitnijih trenutaka reći što osjeća sa Novog Zelanda, zapravo prema svome Zagrebu, a djevojčica koju ste vidjeli je Zara Kačurov, njegova kćer. Tako smo napravili taj spot zapravo preko pola svijeta. Ljudi su stvarno srce dali, sve što su radili, radili su volonterski. Oni su, The Shades se zove skupina pjevačka, a opet Goran Kačurov radi pri Hrvatskom kulturnom društvu folklornom ansamblu Kralj Tomislav u Aucklandu, koji su svi su izašli bez ikakvih zadrški i dali su sve od sebe da se naprave stvari kako treba. Ko vas je povezao? Novinarka Glasa Hrvatske, Tanja Rao, je stupila prvo u kontakt kada je bila pjesma. Oni su trebali doći na turneju cijelo folklorni ansambl Kralj Tomislav, Hrvatsko kulturno društvo zajedno sa Švedcima. Trebali su doći na turneju, međutim pandemija je zaustavila sve svjetske putere. Tako da, htjeli su pjevati pjesmu Kuća naše pisme, koju smo tredi spala, to klapa Sveti Jura, HRM i ja, pjevali i dogodilo se to da je odgođeno, međutim, meni je palo na pamet, ajmo napraviti nešto originalno i nećemo dati prvo lice. Oni su to tako napravili, Goran Kačurov napravio aranžman i oni se inače pjevat na hrvatskom je strahovito veliki izazov, međutim, Goran Kačurov ih je stvarno dobro vodio do toga, oni su bogom dani talenti i ljudi su zaista to osjetili na pravi način. Uz podršku puno ljudi sa Novog Zelanda, naših Paul Sumić, Pero Finc. Znamo da nas tamo ima, sigurno. Ovo ima nas, to je tamo najbolji četionika Hrvatske kulture. Ja im hvala. U ovom slučaju pjesmu je aranžirao i producirao Nikša Vratoš. Spot je napravio Željko Petreš, a mi smo se da bi napravili jednu dijagonalu zapravo u jedan manje poznat biser Hrvatske prirodne baštine, to je Špilja Vranjača. Zahvaljujem se javnoj ustanovi More i Krško je nam dopustila da se koristimo Špiljom, kao i obitelji Punda koja se skrbi o toj Špilji. Tako da je sve ispalo nekako jako jasno, otvoreno i lipo i ja mogu samo biti zahvalan što se ovako nešto dogodilo. Gorane, najavili ste i sami spomenuli Tatjanu Rao, urednicu Međunarodnog radijskog programskog kanala Glasa Hrvatske, koja je i nekako pomogla da se sve ovo dogodi i to na ovakav način. Ona je pripremila jednu reportažu o svemu ovom, pa ćemo pogledati to i onda nastaviti s razgovorom. Hvala. Dan snimanja pjesme Ima jedno svjetlo bio je sigurno jedan od mojih najuzbudljivijih dana na Novom Zelandu i svakako jedan od najljepših u životu. Tog istog dana, 6. rujna, sa svojom suprugom Sanjom i sinom Vitom sletio sam u Auckland točno 12 godina prije. Sve ono što sam doživio i vidio taj dan, doživio sam kao poklon s neba. Kad mi je Goran ponudio suradnju da aranžiram glazbu za The Shades, pozvao sam ih, prenio im svoje emocije i kad sam u njima vidio suzu i suosjećanje, rekao sam sam sebi, to je to, kreni. We're very honored to be given this opportunity to work with Goran Karan over in Croatia to record this beautiful song. Oh, jeepers, it's a bit hot out there. The song, Ima jedno svjetlo, the meaning behind it and the story of what happened, it was so beautiful, so captivating, and it really
touched our hearts. We could not have done this without our Uncle G, Goran Kachurov, who is a very, very influential man in our music careers thus far. Whoa, it's a Lord of the Rings shot right there. From the long rehearsals to the filming at Kerry Kerry Beach, it was a great experience. And on the day, it all came together with the generous inputs from Goran Karan, Tanya Rao, Goran Kachurov and the Shades, we managed to pull it off. Želio bih zahvaliti Goranu Karanu na predivnoj pjesmi Ima jedno svjetlo. Bio sam duboko istinski dirnut i ganut, jer ju je posvetio djevojčici koja je nastradala u razornom potresu u Zagrebu. U toj sam pjesmi vidio i osjetio i sve rane mog rodnog grada, i težinu vlastite nemoći da u tom trenutku budem tamo gdje pripadam i sa onima kojima pripadam. Slow. Goals! Go, go, go! Go, boys! Boys! Just see the age is important. Come, boys! Boys, come! We hope to be in Croatia sometime soon, in the near future, when everything blows over, but until then, I hope you all stay safe, and we love you all, and I hope you enjoy this this song, Ima jedno svjetlo. Prekrasna priča s Novog Zelanda, da. Iz plaže Kare Kare. Uistinu smo uživali u svakom od ovih kadrova. Da, dakle, za sve one koji su se eventualno tek uključili, nastavljamo razgovor s Goranom Karanom, koji je pjesmu Ima jedno svjetlo izbacio iz sebe, da tako kažem, na dan potresa, nakon što smo čuli strašne vijesti o tome kako je jedna djevojčica stradala u tom potresu. Gorane, jesi li se u međuvremenu čuo s roditeljima preminule djevojčice? Ja vam se zahvaljujem zaista na ovo je prekrasno vremenu koje ste nam dali. Međutim, ono što je vrlo bitno je da ni na koji način, bez obzira što je pjesma posvećena Ana Mariji, ne bi htio izlagati ljude. Da, čuva sam se bez njihovog dopuštenja, ne bi ulazio u njihovu bol, ni na koji način. I na neki način mi je skoro da nisam... Joj. Hajmo dalje. Da, sve nas je, i kako smo rekli na početku, emotivno pogodila i tekst i slika i priča koju ste napravili i koju smo imali priliku vidjeti u emisiji. Ovo, i rekli ste sami na početku, ovo nije prva suradnja sa ekipom s Novog Zelanda, sa Sjenama, sa grupom Shadows. S njima ste imali priliku surađivati i prije. Dogodilo se da smo, opet kažem, posredstvom Tanje Rao došli u vezu sa Hrvatskim kulturnim društvom i folklornim ansamblom Kraja Tomislav, i kako smo sada ovako Skype-om i sličnim stvarima, sam čuo kako ljudi pjevaju, to su tako glasovi da to je rijetkost na svijetu, čuda tako neko pjeva. Mislim, čak dvojica od njih u ovom trenutku je... u Metropolitan odlaze u New York, to su kvalitete glasova, su nevjerojatno Samson, Manase, Ipu i Taka su dali svoj dio i svoje kulture, odjenuli su i njihove narodne nošnje. Moram spomenuti još jednu osobu, tu i Kenar je hrvatski zet koji nam je pokazao tu prekrasnu plažu Kare Kare, gdje ta jedna širina i divljina dala zapravo obzor sve do Hrvatske. A oni su napravili to... Tako sjajno, prvi put kad sam susreo s njima, su pjevali Kuću naše pisme, koja je vrlo izazovna zapravo za izgovor, jer je to i dalmatinsko narječje. Tedi je to pjevao, kako Tedi pjeva, i Klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Oni su to na neki način uspjeli dovesti, dati sasvim jednu novu dimenziju. Zaista, talentirani su beskrajno. Goran Kačurov mi je... ajmo reći, duhovni vođa za taj hrvatski segment njihove glazbe. I to su čuda na koje zapravo to veze sa mnom nikako. Oni su mi dati, poklonili su svoje povjerenje da napravim nešto zajedno, i ja sam zahvalan i ganut i
Ovo je jedno od najljepših zapravo suradnji u mom životu. Gorane, osjećamo i vidimo doista da jesi ganut, a i nas je sve ganula ta neposrednost i iskrena emocija s kojom ste stvarali sve ovo što ste stvarali, kao što si sam rekao, preko pola svijeta. Hvala ti na zbilja emociji koja nas je sve dirnula i mi ćemo, mislim da je to najbolje do kraja sata, još jednom pogledati doista predivan spot i poslušati pjesmu Ima jedno, ima jedno svjetlo. Što mi život krasi, ima jedno mjesto gdje se blaga kriju, ima jedno lice najdraže od sviju. Mirno spavaj dušo mala, čuvam te ispod zvijezda, nisi sama, ljubim te. Gdje si ti? Gdje si ti? Traže svi jedan cvijet u raju, fali, to si ti. Ima jedno more u oko je stalo, ima jedno srce malo, ima jedan osmijeh važniji od svijeta, od nje mi se plače, ta je ljubav sveta. Mirno spavaj.